i džaba 100.000 medija i hiljade laži. Na kraju narod sve osjeti. Narod sve osjeti. Narod osjeti. Narod zna. I to ćemo ovdje reći. Narod zna. Ovdje ću. Da sam svim svojim bićem htio da radimo i završimo centralno spomen obilježje. I danas znajte istinu, kada je sva trka izbora prošla, branili su to, branili su i stavili su traku na most u Česmi, koji sam htio cijelim svojim bićem, da smo htjeli da gradimo grad, da sam obezbijedio prevoz za penzionere koji su namjerno htjeli blokirati, nisu uspjeli, da smo htjeli kartice da povoljnije kupujete i sve su to branili, bukvalno, sveteći se meni, vi ste ispaštali i opet ste mi vratili ljubavlju. I moram reći ovo, da sam se sve ove godine rada i truda, vjerujte mi jednu stvar, htio sam da svaka baka i deka, svaki čovjek, svaki otac, svaka majka, svaki Banjalučanin, htio sam da bude u ovom gradu srećan sve ove godine, a vi ste onda napravili da sam ja sad najsrećniji čovjek. Najsrećniji. Dalje, e onda, gdje su oni? Gdje su oni moji Banjalučani koji su prijatelji? Draško je Dodikov čovjek. Sad ćemo pokazati da sam samo vaš. Gdje su ti? Gdje su oni koji su pričali da sam režimski čovjek, a režim sve protiv mene? Izgubili su. Po drugi put su izgubili meč u Banja Luci. Gdje su oni koji su pričali, kažu ovako, joj, Draško je ucijenjen, drže ga u šaci, imaju snimke, imaju... Gdje je to? Nema, laž! Laž! Sve laž! Sve laž, samo pusta laža. Znate šta je istina? Naša pobjeda.